Studenti neće dolaziti na redovnu nastavu, a od ponedjeljka će se nastava održavati na daljinu. Mi smo ispoštovali zapravo odluku i preporuku koje smo dobili od našeg ministarstva znanosti i obrazovanja i danas teku pripreme oko provođenja online nastavu, znači nastavu na daljinu s našim studentima, tako da ne budu prikraćeni oko fonda sati. Postoji zapravo ta informatička infrastruktura, tehnologija, tehnika ili tako, i onda iz kuće ili iz pojedinih kabineta u okviru sveučilišta profesori će održati svoju nastavu, a studentima će se logirati i povezati jedni sa profesorima. Tijekom današnjeg i sutrašnjeg dana za sve zaposlenike sveučilišta Jurija Dobrile bit će organizirana edukacija za održavanje online nastave. Naši informatičari koji rade u informatičku službu, oni obučavaju naši profesori o načina kako ta oprema i ta tehnologija radi. A u slučajevima umjetničkih studija, kao i u slučajevima laboratorijske nastave, ona će se nadoknaditi ako ju nije moguće održati na daljinu. Obustavljena je i dolazna i odlazna mobilnost studenata i profesora. Natječaj su otvoreni, studenti i profesori mogu se javiti. Međutim, zabrana je da polaska, putovanja u inozemstvo, a isto i dolazi od strane inozemstva prema nama. Tako da u ovom trenutku to je sve zaustavljeno. Zatvorena će biti i sveučilišna knjižnica i knjižni ogranci, a odgađaju se i sva izvannastavna događanja koja okupljaju veći broj studenata ili zaposlenika.